Ja, ovo govori. Momak. Samo mora staneš iza njega i jed. Vidi noga. Čiji ćemo sad? Malo sebe snimi. To na kameru što smo mi dok nas pošli. Imaš snimati. Sad sam se ja sam njima slikao već sve. Šta me briga? Snimi me. Celja pohladna. Koška. Sitnog uzvoda. Dobro večer, dragi prijatelji, selam i pozdrav, iskrena, srdačna, razigrana, raspjevana, vedra, vesela, najljepša moguća dobrodošlica na svečani koncert povodom velikog jubileja, 20 godina rada, djelovanja, uspjeha i lijepog druženja sa bogatom narodnom baštinom Bosne i Hercegovine i šire Bosanskog kulturnog društva Dobrinja 93. Jednim pljeskom
И sad molim našeg prijatelja iz Šurmanaca kod Čapljine, profesor Davor Markota, u ime tamburaškog sastava tamburaške skupine. Zaista pokazao na vrhunsku vijeće, iako rade eto tek nepunih godinu dana. Sve ono što ste vidjeli u nastupu Kulturno-umjetničkog društva Horvati iz Zagreba pripremili su Sino
Hare Krishna